Izgubiti kućnog ljubimca je izuzetno traumatično za sve ljubitelje životinja i sam sam se u to uvjerio jer se s njima povežemo čak i ponekad više nego za ljude. Ipak, posjedovanje mačke, psa ili ljubimca je nezaboravan osjećaj i puno sreće u životu, a prepoznavanje znakova da se vašem najboljem prijatelju te članu obitelji odnosno vašoj mački približava kraj može vam pomoći da joj pružite još malo sreće i ljubavi dok je još s vama. Zato pogledajte video do kraja i ako vam se sviđa video i volite životinje, pozivam vas da lajkate video, ostavite komentar i pretplatite se na kanal svih ljubitelja životinja. A sada, top 10 znakova da će mačka uskoro umrijeti. 10. znak, drugačiji izgled dlake, zubi i očiju. Zdrave i mlade mačke imaju dlaku koja sjaji, nije zapuštena i može se reći da je puna života. S druge strane, izgled dlake kod starijih mačaka je suh, zapušten i beživotan, a također se javlja jako puno sjedih dlaka, posebno oko njuškice i lica. Promjene su također vidljive i kod zubi, posebno loš zadah, te očima koje nisu više sjajne, već s vremenom postaju sve mutnije. Svi ovi znakovi ukazuju da je vaša mačka starija i preostaje joj sve manje i manje vremena. 9. znak, neraspoloženost i nagla nezainteresiranost za okolinu. Mačke imaju raspored i popis aktivnosti koje vole raditi, te ako se mačka samo isključi iz omiljenih aktivnosti, nije dobro. Mačke koje odjednom izbjegavaju igru, interakciju, penjanje i slično, daju vam do znanja da nešto nije u redu i da joj se bliži kraj. 8. znak, spavanje i slabost. Možda vam je lijepo vidjeti da mačka izbjegava bježati iz kuće i samo po cijele dane spava s vama, ali to nije baš najbolji znak. Mačke koje su jako slabe, spavaju po cijele dane i kada napokon krenu, jedva se kreću, došle su vrlo vjerojatno pred kraj svog životnog puta. 7. znak, napadaji i temperatura. Održavanje tjelesne temperature je jako bitno i kada mačka više nije u mogućnosti održavati temperaturu, tada je jasno vidljivo da tijelo ne funkcionira optimalno. Također, još gora situacija su napadaji i drhtanje koji ukazuju na ozbiljne poremećaje poput zatajenja organa. Ako primijetite ove simptome, krenite u veterinarsku ambulantu odmah ako već nije prekasno. 6. znak da se vašoj mački približava kraj su problemi s disanjem. Kod disanja moguće je nekoliko problema, ali svaki od njih ukazuje da mački nije dobro. Ubrzano, plitko i otežano disanje ukazuju na ozbiljne probleme, a nemogućnost disanja dovodi do kraja i ovako kratkog života vašeg kućnog ljubimca. Na 5. mjestu znakova da se mački približava kraj nalazi se smanjen apetit. Bilo da se radi o ljudima, psima, mačkama ili drugim kućnim ljubimcima, ako prestanu jesti, to je znak da su došli do zadnje faze. Upravo zato, smanjen apetit ili odbijanje jela znak su za ozbiljnu uzbunu i hitan odlazak veterinaru. Ono što može pomoći je pružanje mački manjih porcija s jačim mirisom. To će im učiniti hranu privlačnijom i ako nije teško bolesna, možda će ipak pokušati nešto pojesti. 4. znak je anksioznost. Povlačenje u sebe, strah, nemir i depresija spadaju pod ovaj znak. Primjećeno je kod nekih mačaka koje su dostigle posljednju fazu života da više preferiraju mir i osamljenost, te se povlače i izoliraju. Ako se mačka koja se stalno družila povuče jednom, nije problem jer jednostavno može imati loš dan, ali ako se ovo ponašanje nastavi, to nije dobar znak. Poštujte mačju želju da više bude usamljena, ali pokušajte ju barem malo tijekom dana uključiti u aktivnosti obitelji i to će je zasigurno raspoložiti. Na 3. mjestu znakova da će mačka uskoro umrijeti nalazi se žeđ, mokrenje i stolica. Bilo da se radi o starijim ili mlađim mačkama, problemi s mokrenjem i stolicom ukazuju na probleme s unutarnjim organima i naravno kraja. Odsustvo je jednako loše kao i stalno pojačano mokrenje, tako da pripazite na oba znaka. Također, pojačana žeđ najčešće je znak bubrežnih bolesti i dijabetesa, te svakako nije znak da vaš ljubimac ima mnogo vremena. Na 2. mjestu znakova da će mačka uskoro umrijeti nalazi se ekstremni gubitak težine.
Gubitak apetita povezuje se i s gubitkom težine, ali nije baš isto. Ipak gubitak apetita može biti blagi, ali ako mačka u potpunosti prestane uzimati hranu i piće, tada brzo gubi jako puno težine. Ekstremni gubitak težine dovodi do toga da mačka postane kost i koža, a to je termalni stadij bolesti i naravno kraj. Znajte da mačke mogu maksimalno preživjeti bez hrane 1-2 tjedna. S vodom je drugačije i taj period se značajno smanjuje na maksimalno 3 dana. Ipak ako je mačka 24 sata bez vode, odmah ćete primijetiti znakove dehidracije, a nakon toga slijedi otkazivanje organa i kraj. Dakle, ekstreman gubitak težine kod mačka je jako ozbiljan simptom i odvedite mačku veterinaru što prije, ali najčešće joj nema spasa. I znak broj 1, traženje osamljenog mjesta ili pažnje. Instinktivno, neke mačke neposredno prije kraja životnog puta odlaze na usamljena skrivena mjesta gdje žele same dočekati kraj. Ovo ponašanje je često primjećeno i za vlasnike je jako tužno. Ipak, ponekad mačke kao da predosjećaju što će se dogoditi, boje se toga i traže utjehu, odnosno pretjeranu pažnju. Ako ih ostavite same, tada to kod njih izaziva snažan nemir. Ako ovo primijetite, znajte da je pitanje samo trenutaka kada će vaša mačka prijeći na drugi svijet. Bilo da imate stariju ili jako bolesnu mačku, važno je da joj pružite ono što možete. Osigurajte svom vjernom i najboljem kućnom ljubimcu što više sretnih dana, a što manje nesretnih dana i brinite se o njegovom zdravlju kako bi mu život bio što zdraviji, sretniji i naravno duži. Mačke su velika radost i znajte da vama i vašoj obitelji ostaju nezaboravna sjećanja i puno ljubavi koje ljudi koji nisu bili vlasnici mačaka nikada neće doživjeti, te iako znamo da će nas jednog dana mačka napustiti, ipak je biti vlasnik mačke nezamjenjiv osjećaj sreće. Slažiš li se? Ako je tvoj odgovor da, želiš podijeliti životnu priču svoje mačke, imaš sugestije ili dodatnih informacija, podijeli to s nama kao komentar ispod videa. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najljepših, najslađih, najodanijih mačaka, znakova da vas mačka obožava, mrzi, da je sretna s vama i još mnogo više. Ako ti je video bio koristan i dobar, klikni like i pretplati se na kanal kako ne bi propustio nove u budućnosti, te kako bi se pridružio svim ljubiteljima životinja. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!